U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Premilostivi Bože Isuse Hriste, evo duša moja sa rastuženom majkom Tvojom Marijom, ide za Tobom i prati te na teškom putu Tvoje pregorke muke. Okrijepi me svojom milošću da mogu strpljivo nositi svoj križ, što sam ga grijesima svojim zaslužio, i daj da mi svaka postaja bude korak u nebo. Amen. Amen. Ovaj križ put namijenimo za našu domovinu, za... Ti se uzim naš križ? Ne može to biti. Zakasnio si i ne možeš ti sad minjati križ, vraćaj. Razna za pola puta. I ovdje ćete ići. Dakle, za našu domovinu, za sve ove bolesne i one umrle. Imate stalo plaćući. Stala plaću, sužna mati, vedrava je trakovati, sinjoj na križu zimu, sveta majko, čina čuti, postaja Isusa osuđuju na smrt. Hvaljamo ti se, Hriste, i blagosiljamo te. Koji si po svetome križu svome svijeto kupio. Gledaj nedužnog Isusa gdje stoji pred sucem, slušaj kako ga krivo potvaraju i tuže, a on ime otvara svojih usta. Razdraženi narod koji ga prije nekoliko dana stavio kao kralja, mahne to viče, propni ga, propni. Osudiše ga, a on, drage, volje prima osudu, samo da nas oslobodi od osude vječnog prokletstva. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Tako bi jaše na početku, tako bi sada i vazda i vijeku i vijekova. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj se. Skrušeno je valjano ispovjed. Ja mislim da je tamo bi ulazio negdje oko ispovjedovnice, pa se javite ko želi ispovjed, to bit će bio dana na raspolaganje. Slavo Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Tako mi jaše na početku, tako i sada i vazda i uvijek je vjekova. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj se nama. Pogodi go. Oh.
Isus pada prvi put pod križem. Hvalimo ti se, Hriste, i blagosiljamo te. Voj si po svetome križu svome kako su teški grijesi naši pod njihovim teretom, pada onaj koji se drži svojom svemožnom riječju, a pada zato da se mi podignemo iz svojih zloća. Gledaj kako Isus strpljivo podnosi sve povrede i nemile udarce, a ti se još tužiš na svaku malenkost, nepromišljenost, mrljaš ti koji si više toga zaslužio. Slavu Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vlastne u vijeku. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj se nama. Bog Boga svetoljuči, blagama ti gledajući. Hriste i blagosiljamo te. Voj si po svetome križu svome svijet odgubio. Gledaj žalostnu majku Isusovu, kako rasplakana ide za svojim sinom. Oh, stratkote, Bog stoji. Bog obuze srce kada ga vidi onako nagrađena, izmučena. A tko je prozroč toliku Bogu? Mi i naši grijesi. Hoćemo li nadalje svojim grijesima zadavati Bogu svetoj majici, spasitelju? Ne, nikada više, zdravo, Marija. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj se nama. Koji čovjek nebi prako, majku Božju ti veća tako. Put je svoji dolikor, sveta majko, nosi križ. Hvalimo ti se, Hrista, i blagosiljamo te. Koji si po svetome križu svome svijeto kupio. Spasitelj je tako iznemogao da više ne može nositi križ, ali tvrdo ljudsko srce nema smilovanja. Isus je mnogoga bolesnika ozdravio, mnogom u mrtvacu povratio život. Sada sam treba pomoć, ali nemamo nikoga pomoći. Ne preostavljate drugo njegovim neprijateljima, već da prisile Šimuna, te pomogne nositi Isusu križ. Osvetila iz Šimuna, a kako ti nosiš svoj križ. Slavu Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bi jače na početku, kako bi sada i bacaju vijeke vijekova. Amen. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj se. Thank you.
apostoja Veronika Pruža i Isusu Lubac. Hvala Otice, Krista i blagosiljamo te. Ovisi po svetome križu svome svjetlost upio. Među silnom svjetljenom koja se naslađivala Isusovim mukama, našla se jedna pobožna žena te požali Isusa. Ona mu pruži rubac da otare svoje krvo lice, a za nagradu vraćaju spasitelju sliku presvjetog obraza, utisnutu rubac. Kako je lijep pogledala dobra sveta Veronika, ogledaj se u to ogledalo često. Slavo Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bi jaše na početku, tako i sada ima za i uvijek i vjekova. Smiluj nam se, Gospodine. Strpljivo podnosi svoj i nosi svoj križ. Slavu Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bi jaše na početku, tako i sada i pazdaju vijeke vjekova. Smiluj nam se, Gospodine. Isus tješi jeruzalemske žene. Klanjamo ti se, Krista, i blagosiljamo te. Ovo si po svetome križu svome svjetlo kupio. Bogoljubne žene požališe Isusa kada ga vidješe svega krvava i izranjena i zato uzeše nad njim plakati, a on im reče, kćeri jeruzalemske, ne uplakujte mene, nego uplakujte sebe i djecu svoju. I tebi Isus teli isto što je rekao ženama, ne oplakuj sinko mene, nego oplakuj sebe i djecu svoju. A gdje su tvoje suze, da oplačeš grijehe svoje. Slavo Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bi jaše na početku, tako i sada i vazaju grijehe vjekova. Smiluj nam se, Gospodine. Oh,
postajicu spada treći put pod križem. Klanjamo ti se, Kriste, i blagosiljamo te. Klanjamo ti se, Kriste, na križu svoje svijeta uhvio. Po treći put pada Isus pod križem, ali ga ne prestaj nositi dok ne dovrši dijelo ljudskoga spasenja. Zašto ti nećeš nositi križ koji te vodi u nebo? U križu je spasenje, u križu je zaštita i obrana, u križu je život, zato prigrli križ da živiš u vijeke. Slavu Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Tako i jaše na početku, tako i sada i glasa i u vijeke vijekova. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj se nama. Neka ljubav srca moga gori sve za Krista Boga. Da mu uzredemo mili sve. Sve da moj god,
umire na križu. Hvala ti se, Hriste, i blagoslivljamo te. Koji si po svetome križu svome svijeta kupio. U groznim rukama mi si spasitelj na križu, a njegovi neprijatelji ga još ruže i grde, a on je promjene za njih moji. Oče, prosti je nezavišno čije, opraštaš li ti svojim neprijateljima, Isus je umro, da mi živimo, smrć svojom, Isus je pobjedio smrt. Oče naš. Isusa skidaju s križa. Hvaljamo ti se, Krista, i blagosiljamo te. Koji si po svetome križu svome svijeta kupio. Promisi koliko je Bog morao šutjeti blažna djeca Marija, kad je mrtvo tijelo Bože u krivo, grijeh prove naše, opisuje žalost njezinu majčice u srce. Pomoći vijete svoje žali male koje zavete toliko trpi. Čuvaj se ponovno pada, da je i opet i utome u sviš. Zdravo Mario, i bilo se i umanje s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj Isus. Sveta Mario, Mariko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naša. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj se nama. U dobrošu uskristati s tobom i nadeja dovati. Želja mi je jedina. Thank you.
promovimo, hvaljen budi Isus Krist. Hvaljen budi Isus Krist. Raspeti naš okupitelj. Raspeti naš okupitelj. I njegova pod križem žalosna majka Marija. Moram vas pohvaliti, bili ste lijepi, lijepo pjevali, molili. Sad ćemo blagoslov zazvati nad svih nas križem. I blagoslov Boga Oca svemogućega Saša na vas i na vas i ostala za s vama u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Svijeće ostavite ovdje, pjevamo, prosti moj Bože, križu sa Kristima. Prosti moj Sina i Duha Svetoga. Amen. Već smo se pripravili na ovo sveto misno slavlje, moljenjem križnog puta, pa ćemo sada zbornu molitvu. Bože, izvore milosrđe svake dobrote, odredio si lijek našim grijesima, post, molitvu i dijela ljubavi. Priznajemo da smo griješni, savjest nas optužuje, molimo te, iskazuj nam uvijek svoje milosrđe, o Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi, Kralju jedinstvo Duha Svetoga, Bog posve vijeke vijekova. Amen. Čitanje knjige izlaska. U one dane narod je žeđao za vodom, pa je mrmljao protiv Mojsija i govorio: Zašto si nas iz Egipta izveo? Zar da žeđom pomoriš nas, našu djecu i našu stoku? Mojsije na to zazvao Gospodina: Što ću s ovim narodom? Još malo pa će me kamenovati. Gospodin odgovori Mojsiju: Istupi pred narod, uzmi sa sobom nekoliko izraelskih starješina, uzmi u ruku štap kojim si udario rijeku i pođi. A ja ću stajati pred tobom ondje, na pećini, na Horebu. Udari po pećini, iz nje će poteći voda, pa neka se narod napije. Mojsije učini tako na oči djed izraelskih starješina. Mjesto prozovu Masa i Meriba, zbog toga što su Izraelci prepirali i kušali Gospodina govoreći: Je li Gospodin među nama ili nije? Riječ je Gospodnja. Ako danas glas učujete, ne budite srca tvrda. Dođite, kličimo Gospodinu, uzvikujmo hridi, spasitelju svome. Pred licem stupimo s hvalama, kličimo mu u pjesmama. Ako danas glas učujete, ne budite srca tvrda. Dođite, plignimo koljena i padnimo lice,
Poklonimo se Gospodinu koji nas stvori, jer On je Bog naš, a mi narod paše njegove ovce što ih On čuva. A kada nas vas učujete, ne budite srca tvrda. O, da danas glasno poslušate, ne budite srca tvrda kao u Meribi, kao u dan Mase u pustinji, gdje me iskušavahu očevi vaši, iskušavahu me, premda vidješe djela moja. A kada danas vas učujete, ne budite srca tvrda. Čitanje poslanice svetoga Pavla apostola Rimljanima, braćo. Opravdani vjerom, u miru smo s Bogom, po Gospodinu našemu Isusu Kristu. Po njemu u vjeri imamo i pristup u ovu milost u kojoj stojimo i dičimo se nadom slave Božije. Nada pak ne postičuje. Ta ljubav je Božija razlivena u srcima našim po Duhu Svetom koji nam je dan. Doista, dok mi još prijasmo nemoćni, Krist je u svoje vrijeme za nas bezbožnike umro. Zbilja, jedva bi tko za pravedna umro, možda bi se za dobra tko i odvažio umrijeti. A Bog pokaza ljubav svoju prema nama ovako. Dok još prijasmo grešnici, Krist za nas umrije. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Slova tebi, Kriste Bože. Gospodine, ti si u istinu spasitelj svijeta, daj mi vode žive da ne oženi. Slava tebi, Kriste Bože, kraju slavne vječine. Gospodi s vama, Svetog Evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme dođe Isus u Samariju, grad koji se zove Sihar, blizu imanja koje Jakov dade sinu svome Josipu, ondje bijaše zdenac Jakovljev. Isus, umoran od puta, sjeđaše na zdencu, bila je otprilike 6 ura. Dođe neka žena Samarijanka zahvatiti vode, kad joj Isus kaže joj, daj mi piti. Njegovi učenici bijahu otišli u grad kupiti hrane. Kažu mu na to, Samarijanka, kako ti, Židov, tražiš piti od mene, Samarijanke? Jer Židovi su i Samarijanci nisu bili i nisu se slagali. Isus je odgovorio, kada bi ti znala tko je onaj koji ti veli daj mi piti, ti bi u njega zaiskala i on bi ti dao vode žive. Odvrati mu žena, Gospodine, ti nemaš ni čime bi zahvatio, a zdenac je dubok. Otkuda ti, dakle, voda živa? Zar si ti možda veći od oca našeg Jakova, koji nam dade ovaj zdenac i sam je iz njega pio, a i sinovi njegovi i stada njegova, odgovorio Isus. Kogod pije te vode,
opet će ožednjeti, a tko bude pio vode koju ću mu ja dati, neće ožednjeti nikada. Voda koju ću mu ja dati, postaće iz njega izvorom vode koja teče u život vječni. Kaže mu žena, Gospodine, daj mi te vode da me oženim i da ne moram dolaziti svaki dan zahvaćati ovdje. Gospodine, vidim da si prorok. Naši su se očevi klanjali na ovom brdu, a i vi kažete da je u Jeruzalemu mjesto gdje se treba klanjati. A Isus njoj reče, vjeruj mi ženo, dolazi čas kada se nećete klanjati Ocu ni na ovoj gori, ni u Jeruzalemu. Vi se klanjate onome što ne poznate, a mi se klanjamo onome što poznamo, jer spasenje dolazi od Židova. Ali dolazi čas, sada je, kada će se istiniti klanjavci klanjati Ocu, Duhu i Istini, jer takve upravo klanjavce traži Otac. Bog je Duh i koji se njemu klanjaju u Duhu i Istini, treba da mu se klanjaju. Kaže mu žena, znam da ima doći Mesija zvani Krist, pomazanik. Kad on dođe, objavit će nam sve. Kaže Isus, ja sam, ja koji s tobom govorim. Mnogi Samarijanci iz onoga grada povjerovaše u njega zbog riječi žene koja je svjedočila. Kad su dakle Samarijanci došli i ka njemu, moljahu ga da ostane kod njih i osta ondje dva dana. Tada ih je još mnogo više povjerovalo zbog njegove riječi, pa govorahu ženi, sad više ne vjerimo zbog tvoga kazivanja, te ta sami smo čuli i znamo, ovo je uistinu spasitelj svijeta. Riječ je Gospodina. Slava tebi, Hriste. Evo malo ćemo razmišljati nad pročitanom riječju. Braćo i sestre, imali smo knjigu izlaska. Tamo poznato ono mjesto Masa i Meriba, gdje su se ovi naši slavni Židovi svađali, prepirali. Izveo si Mojsiju, su govorili da nas žeđom pomoriš, ali Bog je dao da je Mojsije čudesno s onim štapom koji je udario po Crvenom moru, potekla iz stijene izvor voda i ta izvor voda je dala život Izraelcima koji su mrmljali protiv Boga, a Mojsije im je tako to lijepo pomogao njihovoj nevjeri, jer oni su duboko zabrazdili, nisu vjerovali da Bog, Božja ruka ih vodi kao obećanoj zemlji, a oni nisu prihvatali tu vjeru. Zato smo i ponavljali ovaj psalam, to je 195. gdje dođite živome u vrelu izvoru spasenja. Ako danas glasno čujete, ne budite srca tvrda, koliko i danas mi ljudi ne vjerujemo, a Bog nam uvijek daje te neke znakove. Bile su te razne bolečine, sjećate se vi one ptičje gripe, pa onda nismo jeli kokoši, pa kravlje ludilo, onda nismo jeli krave, pa svinjska, ono, bjesnoća, šta je bilo, pa tako dalje, pa ebola, pa onda sad ovaj najgora pošast svijeta, onda se zafrkavaju i neki koji nas Hrvate vole, ne vole. Čekali smo tek niti pola njihovog presjedanja Europskom unijom, a već Englezi su izašli, evo već je toliko euro skoro će pasti,
pa evo došla ova bolečina i tako nas, cijeli svijet je, kaže sad, oni su izneredili, a nismo mi, nego cijeli svijet je u jednom krivom položaju i o tome krivom položaju možemo vidjeti kao što su to bili Izraelci, bunili se protiv Boga i nisu poznavali. Lijepo nas Pavol poslanici Rimljanima poziva da je Bog po Kristu ljubavlju izlivenu Duhom Svetim dao da ta ljubav nad nama zasija i da Božja ljubav bude s nama i mi sa svima. Ovi su dana ti ljudi koji su doživjeli tu bolečinu, evo i danas čujemo da su neki dragi liječnici pokušavali spašavati, pa se i oni, cijela bolnica Dubrava je ispražnjena i tako dalje, kako to ide već dalje. Naši liječnici, moramo i uvijek pohvaliti, vrhunski su, pa moramo pohvaliti naše ljude, da smo jako dobri, ali imamo tu neku bolest, to bi se reklo i Marija, bez 50 kila brašna, 10 litara ulja, bez ovog, bez onoga, i oni su sad se rugaju, to najviše ovi koji to prate, te raznorazne papira i tako da ne nabrajamo sve. Jednostavno, mi to grabimo, kao da nikad nećemo živjeti više ili da se u toj izolaciji, vamo tamo. Znači, postoji u nama, u čovjeku, ta sebičnost i gdje ne želimo i ne znamo zahvaliti. Najbolji je primjer ova bolečina, koji su, kako Talijani ne smiju izaći iz svojih kuća, onda su iskoristili blizinu svojih terasa, balkona i onda su jedni drugima pjevaju i na taj način, kako ne mogu ići ni u crku, hvale i slave Gospodina. Ja znam kad sam imao dvije prošle srijede, to bilo 11. da danas je 15. I onda je gospođa Angelina Tadić pitala mene može li se misa prenositi na, iz naše župe, na televiziji, radiju, na internetu, ja kad može uživo na Facebooku i to ide bez poteškoća. Onda sam nazvao neke naše drage ljude i ovoga našega koji je snima kod nas priče s krizmu i onda on je to rekao može. I tek sinoć u 10 sati biskup Hrvoje su uspjeli objaviti da će biti prijenos mise iz katedrale. Oni imaju iz katedrale, mi smo malo bolji, malo smo neotvoreno i hladno nam je bilo. I koliko je sad vas ovdje, jutros je bilo isto toliko ljudi i na misiju u 11 sati, vidjet ćete, objavljeno je već na našoj stranici, jer kaže gospođa Galina, to je dobro da ljudi poslušaju riječ Božju, da tom riječi Božjom ohrabljeni u ovom trenutku znaju da ne budu paničari, kukavi kao Izraelci, nego u Kristu Isusu koji nam daje, kad čujemo njegov glas, on će nam dati snage, kao što je ova žena, iako su bili Samarijanci i Židovi neprijatelji, ona je prepoznala u Isusu Kristu proroka i pozvala je ove svoje drage ljude, Samarijance, inače su Židovi i Samarijanci čuli svoju riječ, bili neprijateljski jedni prema drugima i sada su oni slušali Isusa i to je svjedočanstvo jako dobro donijelo odluku. Sad ne vjerujemo zato što si ti nama to posvjedočila, nego što smo i sami čuli da je ovo uistinu prorok. Eto, braćo i sestre, kad znamo ko nam je vođa i učitelj, onda je to nešto posebno. Za kraj imam jednu crticu, kako je Konfucije susreo čovjeka odjevena. Sjećate se kako su naši dubrovački trubaduri bili odjeveni, Đelo Jusićeva kompanija, Marko Brešković, one, kako se zove, one hlače i tako dalje, dubrovački trubaduri. Tako je i ovaj čovjek bio, kad ga je Konfucije susreo, odjeven u jelenju kožu. Opasan nekim mužetom, kao Sveti Frano što je opasao se i tako sa lutnjom u rukama, to znate što je lutnja. Bandolin, to je to, nešto slično, tako dalje. Čiji su se zvuci veselo napunjali sumornu dolinu i upita njega
Što te toliko to čini sretnim? Čovjek mu odgovori, ja imam puno stvari pri sebi koje me čine sretnim. Čovjek je kruna stvaranja. Vidiš, Bog me je stvorio čovjekom, a ne životinjom. Kako bi drugi mogli obući moju kožu kao što sam ja obukao ovu jelenju kožu? Vidiš, pojedini umiru kao djeca, a ja sam postao zreo čovjek, odrastao. Mnogi provode svoje dane u zatvoru ili su prikovani uz bolesničku postelju. Ja sam zdrav i slobodan. Sada mi odgovorite vi, zašto ja ne bih bio zadovoljan i sretan? Tako je slobodan i tko je slobodan od zemaljskih briga, može vidno svaki dan napredovati u duhovnom životu. Ne trebaju nam nerazumni strahovi, ako blago i slatko govoriš, tvoj eho, onaj odjek, odjek glasa, samo može biti takav. Ako hodaš upravo, tvoja sjena može biti samo takva uspravna. Kršćanin nema nikada straha od ničega i nikoga. Isus je bio pomazan uljem radosti i on istim uljem je pomazao nas, svoje učenike. On je gospodin koji nas ljubi i oduzima nam pojedine stvari da bi nam na koncu više struko umnožio i udijelio. Eto, braćo i sestre, vjerujem da ste razumjeli. Pa ovo je puste strahove na gumilavanje hrane, ovoga i onoga, neka vas to ne straši. A onda ovi sad imaju neku nevolju, pa šalje ovaj poruku, pa onaj šalje poruku, kad se jednom je napisao, nemoj mi slati poruke, ovo je dosadno, samo gubiš vrijeme, to sam sve čitao, pročitao i vidio i tako dalje, pa eto, bolje uzeti malo jednu molitvu, izmoliti u skrojitosti svoje sobe i sa svojim dragim prijateljima, nego sad plašiti ljude, ovaj, ono, onaj, ono rekao i tako dalje. Evo, toliko za danas. Da ne zaboravimo, lemonsku ne kupimo sad u ovom trenutku, nego kad budete izlazili, neće se ovdje buduće lemonsku da ni kupiti, nego će se zbog ti stvari i tako dalje dok se ne promijeni, na dnu će biti jedna košara i vi ćete tu svoju dar za Bosnu i Hercegovinu, ljude u crkvu Bosne i Hercegovine darovati na izlaz. Sad imamo vjeru jednoga Boga, Oca svega Božega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedino rođenoga Sina Božjega, rođenog od Otca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, istobitna s Otcem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi, radi našega spasenja, sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom, rasvjeta Bože za nas, od Poncija Pilata, mučenih Bogova, i uskrsnuo treći dan po svetom Isu, i utašao na njegu sjedi zvesne Otcu, i opet će doći u slavi sudnjih i žive i mrtve, i njegovu kraljevstvu neće biti kraja, i u Duha Svetoga Gospodina i Životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Otcem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima, i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu, i spovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha, i čekuje uskrsnu učenosti i život budućega vijeka. Amen. Braćo i sestre, Bog nas je okupio na ovome vrelu života, da nas okrijepi svježinom svoje riječi
i svoje milosti, sa pouzdanjem ga zamolimo, učvrsti nas u vjeri, Gospodine. Učvrsti nas u vjeri, Gospodine. Vodi, Gospodine, svoju crkvu mudrošću koja od tebe dolazi, da do svome nauku i u svim nastojanjima ostane uvijek poslušna tvoja riječi, molimo te. Prati na putu obraćenja i rasta u vjeri sve koji se pripravljaju za sakrament krštenja, da im spoznati snagu tvoga spasenja i ljepotu zajedništva u tvojoj crkvi, molimo te. Učvrsti nas u vjeri, Gospodine. Ražari u svima nama iskrenu želj za tobom. Pomozi nam nadvladati iskušenja grijeha, da budemo vjerni nasljedovatelji puta evanđelja, molimo te. Učvrsti nas u vjeri, Gospodine. Otvori nam srce da radosno i s poštovanjem pristupimo svima koji trpe u siromaštvu, bolesti i osamljenosti. Pomozi nam da im podijelimo ljubavi, očitujemo tvoju ljubav i blizinu, molimo te. Iskaži svoju ljubav preminuli naše braće i sestre i obdari ih životom vječnim, molimo te. Učvrsti nas u vjeri, Gospodine. Oče ljubavi i milosrđa, ti si nam u Kristu otvorio brevo novoga života. Pomozi nam da se trajno napajamo na mudrošću tvoje riječi, te žest za tobom u nama nikada ne ugasne, po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Prosti moj Bože, kitica bezbroje dara. Bezbroja Svemogućemu. Bože, izvore milosrđa i sve dobrote, po ovoj nam žrtvi oprosti grijehe i pomozi da i mi postanemo svoje braći u pomoć po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. Isto gore srca. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno i pravedno. U istinu dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine, sveti oče, svemogući i vječni Bože, po Kristu našemu Gospodinu. On od Samarijanke zaista vode, a za uzvrat je obdari darom vjere. Više žudio za njezinom vjerom nego za vodom, jer je u njoj htio zapaliti ogan ljubavi Božije. Stoga ti i mi zahvaljujemo i sa anđelima veličamo tvoja silna djela, govoreći bez prestanka: svet, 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 Gospodin Bog Sabaoth, u nas u nebesa i zemlja tvoje slave, Hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana u visini. Ne morate kleći, sam napunite glavu kad bude pozdravljen poslije kaže. U istinu sveci, Gospodine, izvore svake svetosti, tebe zato molim, rosa duha svoga posvetio ove darove, da nam postanu
tijelo i krv gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uzeo kruh, te mi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga vječnoga saveza, koja se proliti za vas i za sve ljude na puštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i te molimo da nas, pričasnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijetom u savršenoj ljubavi zajedno sa Papom našim Franjom, biskupom našim Matom i sveukupnim svećenstvom. Sjetimo se svih pokojnih u ovome trenutku koji umriješe od ove bolečine i naše braće i sestara prustošu nadu skasnuća i svi koji preminuš o Tvom smilovanju privedi svijetu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama da zavrijedimo biti sudjelnici vječnog života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, blaženim Josipom njenim zaručnikom, blaženim apostolima i svima svetima koji su živili u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu, Otcu, svemogućemu, jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se moliti: Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji, kruh naš svagdašnji daj nam danas, i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas svojeg, Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od svih nereda, čekajući blaženu nadu dolaze Spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima: mirom ostavlja, mirom svoj daje. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj joj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vas da s vama. I duhovno Tvoje. Taj mir u svome srcu, bratu do Tebe i svoj našoj braći i sestrema, u mislima pružite, neka pogrije, kako kaže naš pjesnik hrvatski Petre Preradović, čim, kako u ljudskom srcu uvijek nešto treba, čim željenog se cilja, dobreba, opet iz njega stomu želja klije. Jaganče Boži, prvoj odzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Boži, prvoj odzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Boži, prvoj odzimaš grijehe svijeta, zdravlj nam mir. Pjevat ćemo pjesmu Kruh svoj hladnom dijelu. Evo jaganjca Božijeg, evo ono koji oduzima grijehe svijeta. Blago svima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisa Gospodina da obiđeš otro moj, nego samo reci riječi da tepiće duša moja. Kruh svoj hladnim dijelu.
Treća Korzbena nedelja, dan solidarnosti s ljudima Bosni i Hercegovini. Na izlazu možete svoj prilog staviti dole u paket koji je pripremljen. Kao što vam je već jasno i nećemo puno ponavljati, uvode se striktne mjere kretanja, izolacije i u našim crkvama je promijenjen oblik slavljenja i zato se svi trebamo povinuti tim stvarima, ne mi pametni svako na svoj način i neki svoje tjelac zakone, nego se povinuti onima koji su odgovorni, jer ne može, možda nekad se i ne slažemo unutra, ali pitanje poniznosti da prihvatiš odluke, a makar ti se ne sviđa, to je pitanje i kršćanske poniznosti i zato često sad ovih danas vidimo otpore razne, ne slažu se, onaj bi misu ovako, onaj bi pričesto ovako, onaj bi pružao ruke, onaj bi išao sa procesijama. Ima zato ko se brine i tu moramo biti zaista ponizni, jedinstveni. U tom se očituje, rekao bi, solidarnost i ljubav prema bližnjem. Ne da radimo na svoje, jer ti ne preziremo stvari bližnjega. Jer njega dovodiš svojim neodgovornim ponašanjem u situaciju da bude ugrožen.
evo s tobom, ako si već tako riješ, ali dakle, danas oblik ljubavi prema bližem i oblik solidarnosti je ne pružiti ruku, držati se u puta, ali u srcu biti zajedno. Ovo je prigoda da se nekako resetiramo i naše odnose također iznova postavljamo time što možemo biti zaista bliži. Vidjeli ste kako je ljudi u Italijani pjevaju pjesme sa balkona, to nisu nikad radili. Hoće reći, lutiraju strah, stvaraju zajedništvo i mi moramo dakle tu zajedništvo pokazati. Evo mi smo u našoj župi, ovdje vani imamo šansu slaviti, pa je bolje nego u crkvi. Jer ograničenje je već sa 50. Ljudi nas ima više od 50, pa ni po zakonu ne bi mogli biti unutra, nego možemo ići ovako vani i to valjda i koju stvari ne zna. Ni liječnici, ni stručnjaci, svi smo mi tu negdje pred nepoznanicama brojni. Ali evo, dok se da, mi ćemo se ovako okupljati. Pratite naše obavijesti na našoj stranici koje uvijek će iznova ići, mi ćemo pokušati također i duhovnim poticajima sačuvati naše zajedništvo. A vas molim također za zajedništvo u molitvi, za zajedništvo u žrtvi, za pomoć prema potrebnima, na 100 načina možemo. I da se čuvamo sebičnosti koja se uvijek pojavljuje. Mi smo naučili da nećemo ostati gladni ni žedni u ratu. Tada smo bili i najviše zajedno. A evo, tu, to iskustvo i tu pobjedu koju smo tada doživjeli, s tom pobjedom idemo i ovu borbu koja je tu, koja nas čeka, idemo naprijed. Neka nas sve prati Božji blagoslov i Božja snaga. Vidjeli ste da je Hrvatska televizija prenosila i samostalna časna sestara, svećenik Anton Šuljić i dvije časne, i to je sve bilo. Dakle, mi smo imali uspjeh, vi ste tu bili. Hvala vam puno, lijepo ste molili u križni put, pjevali misu. Za kraj je pjesma Ja se kajem, ja ću svirati. Gospodin s vama. Blagoslovio vas mogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Bogu hvala. Tu.
Evo tu se prekine.